Evo da vam to demonstriramo, a to mogu da posvjedočim i ličnim iskustvom, kako lestvica može da riješi jedan potencijalno veoma ozbiljan problem na misaonom planu. Kad smo tek krenuli u crkvu, nije to bilo predavno, ali nije bilo ni prije 20 minuta, mi smo tako krenuli, intuitivno, osjetili prisustvo života, smisla, nečeg istinitog, ali bez nekih, pa čak bez ikakvih predznanja u koji prostor ulazimo. Onako, djetinje, iskreno, otvoreno. Ne slute